Emocija dolaza, kako je... Helena mi došla ove godine, a pa ipak je bilo bolje da ove godine. Potpuno. Pozdravljam i zahvaljujem što ste se odazvali pozivu na konferenciju za medije na temu predstavljanje stranih policijskih službenika. Danas je s nama načelnik policijske uprave Sandro Santini i zamjenik načelnika Ante Čalčić. Na području policijske uprave Šibensko-kninske u okviru međunarodne policijske suradnje u sklopu projekta Sigurna turistička destinacija, a na lokacijama gdje se kreće najveći broj turista, uz policijske službenike ove policijske uprave raspoređeni su i strani policijski službenici. I to iz Sjedinjenih Američkih Država gospodin Derek Atterbury, iz Republike Češke Karel Skala i Aleksandar Kunić, iz Republike Sjeverne Makedonije Katerina Alavantija i iz Republike Rumunjske Mihail Petrurad. Ove godine se u projektu Sigurna turistička destinacija očekuje sudjelovanje 20 policijskih organizacija iz 19 država te 97 stranih policijskih službenika. Inače, na području ove policijske uprave ovaj projekt je započeo 2008. godine. Strani policijski službenici službu obavljaju u zajedničkim policijskim obhodnjama s kolegama iz policijske uprave Šibensko-kninske radi ostvarivanja neposrednog kontakta sa svojim državljanima i što bolje komunikacije između naših policijskih službenika i stranih državljana. Podizanje osjećaja sigurnosti i općenito sigurnosti građana i stranih turista koji tijekom turističke sezone borave na području županije i naše domovine. Toliko sad možete pitanje postavljati, evo kolegama. Konkretno kolega i ja ovdje smo ove godine računali smo da smo već 14. sezona. Suradnja je na najvišem nivou sa vašim službenicima iz Šibensko-kninske policijske uprave. Taj projekt se godinama pokazao kao vrlo koristan za obje strane, a pogotovo znači za turiste iz Češke Republike i za naše veleposlanstvo u Zagrebu. Ajde, dobro, onda hoćeš li ti ići svojim, ćeš... Dobro, jesmo sad dogovorili sa...